Dobro večer svima. Ja sam Ljiljana Trkulja i dolazim iz jednog malog mjesta kraj Daruvara. Pozvan sam ovdje da vam ispričam svoju priču. Nitko nas u životu ne uči kako da se ponašamo u teškim i nepredviđenim situacijama. Najčešće smo zatečeni, uplašeni i sami. I sama sam 2002. godine bila u takvoj situaciji. Nakon 6 godina, koliko sam primjećivala simptome bolesti, na vlastitu inicijativu otišla sam kod specijaliste i on mi je rekao da imam diseminirajući encefalomijelitis. Nisam razumjela o čemu govori i zamolila sam ga da mi to pojasni, da bolje razumijem o čemu se radi. On mi je jednostavno rekao, nećete umreti i ostaćete invalid. Noge su mi se odsjekle i meni i mome mužu. Bila sam u šoku, nisam vjerovala, nisam razumjela o čemu se radi. Jednostavno sam mislila da je u pitanju greška i čekala da mi on to kaže. Na kraju sam se okrenula i otišla kući. I to je bila moja prva greška. Vremenom su simptomi postajali vidljiviji i otežavali su mi rad. Živim i radim na selu. Međutim, znate kako kad živite sa širom obitelji, trudila sam se nastaviti raditi kao i prije i još više narušavala već narušeno zdravlje, što je bila moja druga greška. Kad su simptomi već toliko uznapredovali, onda sam odlučila doći u Zagreb, napraviti ponovo preglede, gdje su mi potvrdili dijagnozu. Imam odlične liječnike koji vode računa o mome fizičkom zdravlju. Ali strah i brige za budućnost moju i moje djece, moje obitelji, te nerazumijevanje same bolesti od strane same okoline u kojoj živim i njihov odnos prema meni doveo me u vrlo loše psihičko stanje. Počela sam se neprijateljski odnositi prema njima, agresivno. U isto vrijeme sebi prebacivala zar se sve to meni moralo dogoditi. Doslovno sam izgubila volju za životom. Bilo je to vrlo loše vrijeme kojeg ne volim da se sjetim. Vrijeme ogromne bespomoćnosti. Do jednoga dana, jednoga jutra, kada sam se probudila i odlučila da ću potražiti stručnu pomoć. U Daruvaru nisam našla nikoga koja bi se mogla obratiti, pa sam se obratila društvu multiple skleroze u Bjelovaru, nadi da će me uputiti i da imaju već ljude sa sličnim problemima, da će im moći pomoći. To je bilo tjedan dana prije početka psiholoških radionica za oboljele od multiple skleroze Centra za razvoj osobnosti iz Zagreba, koji je vodio profesor Blaženić. Grad Bjelovar i društvo multiple skleroze Bjelovar omogućili su mi prijevoz na svih 12 radionica. To je bilo u 4. mjesecu ove godine. Ovom prilikom bi se i ujedno zahvalila profesoru Blaženiću na putu koji mi je pokazao. A to je put na kom sam naučila živjeti sa bolesti, a ujedno biti i sretna i zadovoljna. Najvažnija pouka koju sam dobila već na samom početku predavanja je koliko je važno ono što mislimo
i u što vjerujemo. Promjenom načina mišljenja i promjenom životnih vrijednosti promijenila sam i svoj život. Naučila sam prihvaćati stvari koje ne mogu promijeniti i živjeti s njima ne pridajući im više pažnje nego one što one to stvarno zaslužuju. Naučila sam prepoznavati i mijenjati stvari koje mogu promijeniti i mijenjati sa svojim, a ne nametnutim životnim uvjerenjima. Dozvolila sam sebi da budem nesavršena kao što to dozvoljavam i drugima. Prihvatila sam sebe sa svim svojim vrlinama i manama bezuvjetno kao što prihvaćam i druge, a u isto vrijeme ne očekujem da oni to isto urade. I naučila sam da ako želim nekoga da promijenim, da uvijek ja moram biti ta promjena koju želim kod drugoga da vidim. Strahovi napadaju ljude koji bježe od sebe i koji se ne prihvaćaju. Ljudi koji vjeruju u sebe i koji vole sebe imaju snage i hrabrosti da se suprotstave strahovima i ustraju u tome bez obzira na situacije u kojima se nalaze. Duševni mir i zdravo tijelo nužno slijede iz pozitivnog razmišljanja i istinskog življenja i vjerovanja u duhovne vrijednosti. Radeći na sebi naučila sam da živim sa bolesti i da mi ona bude saveznik, a ne neprijatelj. Shvatila sam da moram da pronalazim poslove koje mogu da radim, da budem korisna, prvenstveno radi sebe i osjećaja da doprinosim svojim radom boljem životu moje obitelji. Sa druge strane sam dobila vrijeme koje sada koristim da radim ono što sam uvijek željela, za što nisam ranije imala vremena. I dobila sam upravo ono vrijeme koje sam uvijek željela, a to je vrijeme koje provodim sa svojom obitelji, a kojeg sam ranije imala jako malo. Radeći na sebi, donijela sam mir i sebi i svoje obitelji. Bez obzira na oboljenje, a zahvaljujući ovoj promjeni, ja sam sada zadovoljna i sretna žena koja je okružena ljudima koje voli i koji je vole. Ovim putem želim da poručim i drugim ljudima koji su se našli eventualno u ovoj mojoj priči da ne odustaju i da za promjenu nikada nije kasno. I ono što je bilo moguće i jednom čovjeku na ovome svijetu, moguće je i vama. Završila bi sa riječima psihologa i teologa Josefa Martija da svaka metoda koja otklanja strah i zabrinjavanje otvara put vjeri i nadi i donosi oporavak. Za mene je to bila ova metoda. Hvala.